Banjuh za Novaka! Gol! Hrvatska vodi 2-1! Očekivali su udarac Kanjuha Šveđani, ali nasamarili su ih Kanjuh i Novak. Mijenjaju se uloge. Sada je Kanjuh asistent, a Novak strijelac. Hrvatska vodi 2-1 od 34. minute. Dvije obrane Zamtaradza. Ali evo pogotka! Tihomir Novak! 2-2! Evo izjednačenja u posljednjoj minuti, odnosno 72 sekunde su ostale. 72 sekunde nade. Drugi pogodak Novaka na ovome turniru. Prvi večeras. Kombinacija Jelovčića i Novaka. Kod prvoga pogotka Novak je asistirao Jelovčiću. Sada su zamijenili uloge i to je izjednačenje. Pričamo sa najboljim igračima svjetskog futsala ovdje u Osijeku na reprezentativnom okupljanju, pa zašto ne bi porazgovarali s najboljim igračima Hrvatske. Tihomir Novak je jedini hrvatski igrač koji se dva puta okitio tom titulom. Najboljega, Tihomire, dobar ti dan. Hvala što si prihvatio naš poziv da ti ukrademo malo ovo vremena u oči vrlo bitne utakmice protiv Rusije. Hvala vama na pozivu i mislim da je dobra prigoda za razgovor. Nismo još odradili posao koji smo zacrtali, ali na dobrom smo putu. 20 godina je prošlo od kako je Hrvatska bila na svjetskom prvenstvu u futsalu. Jesi li ti si tad imao otprilike 13 godina kad je to bilo u Gvatemali, jesi li ti uopće imao pojma što je futsal u tom dijelu svog života? Pa iskreno, toliko je vremena prošlo da se ni ne sjećam. Mislim da to prvenstvo tad još nisam pratio. Gledao sam, znao sam gledati kao klinac kad je znalo biti još na televiziji, ali nije se ni moglo toliko pratiti kao danas taj futsal. Da, mi smo ovako nekako u šali međusobno došli do zaključka da je vaš najmlađi član sada reprezentacije Josip Jurlina bio u pelenama s obzirom da je on 2000. godište tada bio. Da, šta da kažem, to je, znači samo to da je stvarno prošlo puno previše vremena od našeg zadnjeg nastupa na svjetskom prvenstvu. Jel to sad stvara neki pritisak ili je to dodatan motiv da odete u Litvu na jesen? Pa mislim da ni jedno ni drugo. Stvarno mi nismo opterećeni s tim da je prošlo 20 godina. Razmišljamo samo o tome da mislimo da mi kao generacija, da nam je ovo možda posebno meni, možda posljednja šansa za odlazak na svjetsko prvenstvo. I mislim da je ova generacija koja je imala dobrih nastupa na europskim prvenstvima da ima tu kvalitetu i da zaslužuje otići na to svjetsko prvenstvo koje toliko čekamo. Ja ne bi išao tako daleko da kažem da ti je posljednja šansa. Imamo tu Edera Limu, Robinja, ovog Farzalijeva iz Azerbajdžana koji igra s 40 godina. Jel ti planiraš možda tako daleko u karijeri dogurat s godinama? Dobro, ja nisam ni rekao da mi je zadnja. Ja sam rekao možda zadnja šansa. Sigurno zadnja šansa gdje sam u nekom naponu snage. Sigurno za 4 godine neću biti u ovakvoj fizičkom stanju kao što sam danas. Ali šta da kažem, mislim još igra dugo, sad koliko će me zdravlje poslužiti, koliko ću moći. Nadam se da će biti neko dovoljno dobro namjeran da mi kaže kad je dosta i da mi kaže makni se i prestani. Da ne pretjeraš. Da ne pretjeram. Gledao sam baš fotke uoči ovog intervjua iz 2012. kad je bilo europsko prvenstvo u Hrvatskoj. Ti, Jelovčić, Marinović, zagrljeni zajedno, tri golobrada mladića, Suton, Grcić je i tad izgledao staro. Šala, naravno. Je li u stvari sada riječ da o tome da ste i sazreli, kvalitetu ste imali i tada individualno, je li stvar glave da ste sada onako došli u određene godine, uglavnom ste obiteljski ljudi, smireni i točno znate svoje ciljeve, što i kako treba učiniti da dođete do tog velikog ostvarenja? Pa mislim da definitivno smo sazreli. Tada smo stvarno igrali u nekom zanosu, zato što smo bili mladi, nismo previše ni razmišljali ni o nikakvoj taktici, igrali smo ono što se kaže po osjećaju. Bili smo, kažem, mladi, brzi, jaki. Sad vjerujem da igramo puno pametnije, da smo zreli, da nekad i kad ne igramo
najbolje kad nas ne ide sve od noge, da znamo stati na loptu, da odigramo to više taktički i da znamo pobijediti utakmice kad ne igramo najbolje. Po meni zasluženo i van terena i na terenu, po meni vrhunski kvalitetan čovjek, kao čovjek, a kao još ne pričamo, to svi znamo. Pa Tiho je naš uvjerljivo, on zna se da je on naš lider i da on vodi ekipu i malo koja ekipa ima tako kvalitetnog igrača. Jednostavno gušće igra s Tihom jer daje nekakvu sigurnost i prema otraga i prema napredu. Ovako kad stoji sa protivničke strane, je li ga uopće lako čuvati? Naravno da nije. Raznovrstan je, nepredvidiv i nimalo ga nije lagano čuvati. A gledajte, Tiho je super tip, zanimljiv, simpatičan, dobar igrač, dobar suigrač. Čovjek je već na sceni koliko, 10-15 godina, uvijek je u vrhu i jednostavno o njemu, ako nađete nekoga da ima nešto loše za reći, eto, ja vas vodim na piće. A što se tiče nekih situacija s njim, bilo je dosta toga, ali mislim da te stvari ipak bolje da ne pričam u javnosti. S obzirom da ste igrali i zajedno i jedan protiv drugog i s obzirom na tu njegovu kvalitetu, a vi ste vratar, gdje ga je bolje imati, sa sobom ili protiv sebe? Mislim da ne treba odgovarati na to pitanje. Tiku i treba imati u sebe. Ma gledajte, ja ne bi niti jednog ruskog igrača uzeo u svoju reprezentaciju. Neka smo mi tu svi naši domaći, potučemo se sa svim tim Brazilcima i meni je draže izgubiti sa ovim momcima nego pobjeđiva sa strancima. Tiho je velemajstor koji u ovoj situaciji ima milijon ovakvih penala, tako da nisam se bojao ni sekunde za njega. Igrali ste u karijeri zajedno u reprezentaciji još tamo u nacionalu u tvojim početnim danima, ali češće ti bije protivnik. Di ti je draži, na tvojoj ili na protivničkoj strani? Uvijek na mojoj strani, uvijek na mojoj. 33 godine si mlad, prije 33 godine rodio si se u Kutini, u stvari još uvijek tamo živiš kad normalno se vratiš sa klubskih obaveza natrag u Hrvatsku. Kako je to izgledalo od samih početaka u tom gradu? Pa, kao i svi dečki, počeo sam prvo igrati veliki nogomet. U Kutini nije ni postojao futsal klub, ne postoji ni danas. Jedno kratko vrijeme je bio klub, sad ga opet nema. Ja se nadam da će se opet jednom vratiti. Tako, igrao sam neke turnire i tu me zapazio Mio Rimac, kojim sam neizmjerno zahvalan, koji mi je prvi pružio priliku i koji me prvi na neki način uputio na futsal. Pozvao me u malonogometni klub Petrinčicu i tamo su krenuli moji prvi futsal koraci. Jesi odmah od početka krenuo s 4+1 ili si ove turnire prvo igrao 5+1 i takva nekakva kombinacija? Pa, kao što je u većini ove neke naše središnje kontinentalne Hrvatske, većina turnira se igra 5+1, tako da mi je prvi doticaj s futsalom s 4+1 i sa loptom četvorkom općenito bio tu u Petrinčici. Praktički sam prvi kontakt sa 4+1 imao odmah u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi. Da, zanimljivo. A ovako, znam što ćeš reći na neki način, ali što ti je bilo draže, barem u tim početcima, jel 5+1 ili 4+1? Ili ima tu uopće kakva razlika ovako iz igračke perspektive? Pa iskreno, tad kad sam kretao, meni je bilo doslovno svejedno, samo mi daj loptu i igraj. Nisam previše razmišljao ni o taktici, ni o lopti, ni o ničemu. Sad kad već sam dugo u ovom sportu i praktički svaki dan treniram futsal, dok 5+1 igramo samo preko zime, teško mi se sad priviknut na 5+1 i na veliku loptu, tako da mi sad ipak puno draži futsal i 4+1. S koliko godina si u stvari prešao u futsal iz velikog nogometa? Pa sad, otprilike... Bilo je to davno. Da. Mislim da iz današnje perspektive kad gledam, dečki kreću dosta ranije nego ja. Ja sam tek sa nekih, ja mislim, 21-22 godine počeo igrati futsal. Da, tu si već bio onako etabliran igrač u stvari na velikom nogometu. Je li ti bilo teško prilagoditi se na mali? Pa kao što kažem, ja tad nisi razmišljao previše. Nisam previše razmišljao. Došao sam na teren i igrao futsal, nisam previše razmišljao o taktici. To je kasnije došlo u nekim jačim, ozbiljnim ekipama. Kad se išlo sve razina više i više, tako se više počelo
igrati taktički i razmišljati o igri, a ne samo igrati. Je li te smatraju sada i najboljim sportašem trenutačno u Kutini? Općenito, nevezano za nogomet ili futsal? Pa ne znam, stvarno... Jel znaš i kojeg sportaša visoko pozicioniranog iz Kutine? Trebali smo snimati emisiju u Kutini pa pitati malo ljude okolo. Pa, aha, to si mi sad namjerno rekao da idući put dođemo u Kutinu, okej, okej, okej. To bi bilo lijepo, a iskreno vjerujem da me smatra jednim od najboljih, a sad da li baš najbolji, nisam siguran. Mislim da je jedan od najpoznatijih sportaša, sigurno jesam iz Kutine. Jel ti znaš nekoga aktivnog ili bivšeg sportaša koji je iz Kutine, a da je napravio nešto veliko? Pa ne sad, neko ko bi bio baš... globalno poznat, ono, široj javnosti. Ja znam čovjeka koji je srebro na olimpijskim igrama osvojio. Ali dobro, to je bilo kad su se naši starci tek rodili, Franjo Mihalić. To je bilo davno. Da, ispričavam se. Postao je period kad su i Bijelci osvajali medalje na maratonu. Da, to je bilo čak. Ali dobro, da se okrenemo dalje, u stvari vraćaš se u Kutinu svaki puta kada možeš, tamo i živiš, kad nemaš klubske obaveze, obitelj ti je tamo. Da. Žena, djeca. Da. Pa Kutina je moj grad, ja stvarno Kutinu volim, nekad je to nekom teško objasniti, opisati, ali kažem, jedino se tamo osjećam doma i kako se kaže, doma je najljepše. Da, doma je najljepše, a kako to biva u životu profesionalnog sportaša? Ne može se uvijek biti doma, treba se nekad i otputovati u neki daljnji klub, pa idemo malo popričati o tom dijelu karijere. Tihomir is, for me, is the best Balkan player, not just the Croatian or Serbian. I think he's the best you could see today also. He was a really important player for Croatian team. Finally, he scored goal from penalty. So my words has to be always optimistic about him, and I hope he will score more goals in Sparta. Are you still friends right now, or you hate him at this moment? No, we are friends. You know, on the pitch, you are opponents, and you hate him in the pitch because he's an important player. So you have to hate him. But out of the pitch, right now, we are friends. When he will be back in the Czech Republic, we will go to drink beer, to eat lunch. So we are still friends, I think. Sada da se osvrnemo na onaj dio tvoje karijere izvan Kutine. Promijenio si nekoliko klubova u Hrvatskoj, krenuo si s Petrinčicom, u međuvremenu tu su bili i Split i Nacional. Gospić, tako je, prvo Gospić, da. I bio si vani, Italija i sada Češka. Kako je bilo u Italiji, tada si još vrlo mlad bio kad si otišao? Pa čak nisam bio toliko mlad, mislim da je to bilo s nekih 26 godina, ali to mi je bila jedna od najtežih godina u karijeri, jer sam... Prvi put sam otišao izvan Hrvatske, nisam imao tad ni obitelj, bio sam sam i ono, nisam se navikao na taj život. Tako da kažem, jedna od u privatnom životu težih godina u mojoj karijeri i bilo mi je veliko olakšanje kad sam godinu poslije se vratio u Nacional i te tri godine u Nacionalu poslije Italije su mi možda i najdraže i najljepše u karijeri. U Hrvatskoj si se naosvajao trofeja. Jel uopće možeš pobrojati koliko si ih osvojio, što kupova, što prvenstava? Pa je, u Hrvatskoj je stvarno praktički svugdje, u svakom klubu u kojem sam igrao, osim sa Petrinčicom, sam osvajao trofeje. Sad točan broj, pa dalo bi se izbrojati, ali... Ovako iz glave ne ide. Da. U ove posljednje, koliko već sad, godinu i pol dana si u Češkoj, u Pragu. Jedna prava svjetska metropola. Kako je tamo? Pa eto, da. Stjecam okolnosti nakon zadnje epizode u Splitu. Dobio sam odličnu ponudu iz Praga koju nisam mogao odbiti. Na prvu sam stvarno nisam više mislio odlaziti iz Hrvatske, ali stvarno ponuda je bila tako da sam morao dobro razmisliti. U razgovoru s obitelji smo odlučili da prihvatim tu ponudu i stvarno nije mi žao. Prag je stvarno prekrasan grad i naša ekipa Sparta imamo odlične igrače. Osvojili smo prvenstvo
Češke, što je bio jedan veliki uspjeh, zato što smo prekinuli jednu dominaciju Erapaka i Skrudima koji su 12 godina uzastopno osvajali Češko prvenstvo. Ove godine smo osvojili kup, tako da i mogu reći sa sportske i sa privatne strane ovih godinu dana mogu reći odlično, ovih drugih pola godine malo teže jer mi je obitelj mi se vratila u Kutinu, sad, tako da sam tamo sada sam, ali kažem, lijep period života. Jel te vuče da se vratiš natrag u Hrvatsku? Planiraš još koju godinu provesti u našem najvišem rangu natjecanja? Pa, apsolutno. Ja sam imao želju se vratiti već sad na polusezoni. Kažem, najviše iz tih obiteljskih razloga. Obitelj mi se vratila, kao što sam rekao, u Kutinu. Želio sam se vratiti da što više vremena provodim s njima. Na kraju Sparta me željela zadržati da probamo obraniti taj naslov prvaka. Na kraju smo se dogovorili i sigurno da ću još ovu polusezonu odraditi tamo, a kasnije ćemo vidjeti šta nosi. Za Italiju u kojoj si igrao, to znamo kakva je talijanska liga, kakav je talijanski futsal. Kakav je češki futsal u usporedbi s našem? I može li se tu, na primjer, da mi nešto naučimo od Čeha i je li ima nešto što bi oni mogli naučiti od nas u nekakvom daljem razvoju tog sporta? Pa evo, na ovo pitanje sam odgovarao sigurno desetak puta. Baš sam inovativan, da, za poluditi. Stvarno me puno ljudi to ispituje. Pa ovako, mislim da opet mogu dati na kraju opet isti odgovor koji sam dao svima. Mislim da dobro poznajem i sad i Češku ligu i Hrvatsku, iako se promijenila, pogotovo sad kad je Liga 10, ali mogu reći da Češka liga nije toliko izjednačena kao Hrvatska, gdje ove godine stvarno Hrvatska liga i svaki klub je ozbiljan, konkurentan, jak je Split malo sad zaostao, opet i oni imaju ozbiljnu ekipu, tako da mogu reći da je tu Hrvatska liga je izjednačenija, je tu, mogu reći, kvalitetnija ukupno, ali mislim da dvije do tri najbolje češke ekipe su možda malo iznad najboljih hrvatskih ekipa. Jesi uspio naučiti toga češkog? Nešto malo osnovno. A dobro, tebi ali realno Daruvar ti nije toliko daleko od Kutine, pa si tata, mogao... Meni je tata iz Daruvara i on i priča češki, tako da sam mogao... Da sam znao prije dok sam bio dijete, možda bi se malo više potrudio naučiti češki. Ali u stvari nije ti bio nekakav pretjerani problem prilagoditi se tamo gore životu? Pa nije, evo, i naš trener i priča i engleski i hrvatski. Bio, na kraju krajeva bio je i Grbeša, od ove sezone i Kocić s nama, tako da ono, lako smo se prilagodili. I lijepo nam gore. Ali to je sve ekipa, ti igrači koji si spomenuo, s kojima si dugi niz godina igrao i u Hrvatskoj prije toga. Da, dobro, ne mogu reći čak dugi niz godina, ali igrali smo dvije godine svi skupa u nacionalu. Ovako, kada pogledaš, rekao si da je Hrvatska liga izjednačena. Je li imaš nekakvu preferenciju gdje bi se htio vratiti? Je li to bilo negdje ovako u kontinentalnom dijelu da si bliže Kutini ili to još uvijek zove malo zvuk Mediterana? Ne, apsolutno, apsolutno bi se volio vratiti što bliže Kutini. Ako je moguće da u Kutini bude klub, to bi bilo idealno. Ali kakva je sad situacija, naravno da sam najbliže tome da se vratim u neki klub iz Zagreba. Mogu reći prvo da je vrhunska osoba, odličan momak i nakon toga mislim da je Tiho sjajan igrač koji je već zadnjih 10 godina sigurno među najboljim igračima u Hrvatskoj. Meni je s njime stvarno gušt igrat, sjajno je surađeno na terenu i mislim da je ta nagrada stvarno zaslužena. Mislim, to je majstor futsala naš, ako je ko zaslužio dvije nagrade, to je Tiho. Ako te ko mogao naslijediti, je li to mogao biti itko bolji? Čisto sumnjam. Naslijedio si Duje Bajruševića kao najbolji igrač Hrvatske po izboru Krov Futsala, u stvari jedinog našeg izbora koji trenutačno imamo za futsal igrače. Tebi je to drugi puta da si osvojio tu titulu. Koliko ti u stvari važnost predstavlja tako jedno priznanje? Pa mogu reći da stvarno
mi puno znači, zato što stvarno mislim da imamo jako puno kvalitetnih igrača koje stvarno puno cijenim i ne mogu reći da mi nije važno. Drago mi da je Krov Futsal pokrenuo tu nagradu. Nadam se da će to stvarno ostati tradicionalno, da će to ići još godinama i godinama. I kažem, mislim da većina zemalja imaju takav izbor već puno duži niz godina, ali kažem, bolje ikad nego nikad. Da, i usput si dogurao sad na ovom reprezentativnom okupljanju, u ovim vrlo, vrlo bitnim kvalifikacijskim utakmicama, do krugle brojke od 100 utakmica u reprezentativnom dresu. Pa eto, da. Jel se sjećaš kada je to uopće krenulo, kada je bio prvi nastup? Pa prvog se sjećam, znam kak se uvijek, prvog i zadnjeg se uvijek nekako najsvježije sjećaš. Prvi nastup, sad točno koja godina, ne bi znao reći. Ako mi se čini dobro, 2007. Ako sam siguran. Da, moguće, ali sjećam se da je bilo u Portugalu, na tom prijateljskom turniru u gradu Algarve i da smo pobjedili 3-2, mislim da Mađarsku. I da sam dao gol, sad ne znam točno je li taj pobjednički ili nisam siguran. Mi smo pročitali na Wikipediji, kaže da je to točno. Da. Wikipediji ćemo vjerovati. Sada nakon toliko dugog niza godina, 13 godina otprilike da si u reprezentaciji, je li isti osjećaj bio tada i sada kad dođe do reprezentativnog okupljanja? Pretpostavljam da je tad bilo onako veliko uzbuđenje, a sad, mislim, logično i očekuješ da ćeš biti tu. Čekate svaka nova reprezentativna akcija? Apsolutno da, kad je prvo bilo okupljenje, ono, doslovno nisam znao šta ću. Zvao sam sve, brata, mamu, tatu, da idem na okupljenje. Stvarno je bio velik doživljaj, ali ne mogu reći da mi sad to, da ono, to uzimam zdravo za gotovo. Sad se čak možda i više veselim svakom novom okupljenju, nego dok sam bio u Hrvatskoj, sad mislim da to svi dečki koji igraju vani to najbolje znaju, da kad igraš vani da onda jedva čekaš da dođeš, da vidiš sve te ljude koje nisi vidio po nekoliko mjeseci. Ovako, pričali smo već o tome na početku razgovora, di šta kako u budućnosti, ali imaš li kakve konkretne planove za dalje, s obzirom da imaš taj ugovor sa Spartom do kraja ove sezone, jel tako? Pa da, i stvarno za dalje ne mogu ništa planirati. Koncentriran sam sad na ovu drugu polusezonu, prije toga naravno na ove kvalifikacije koje se nadam da ćemo okončati uspješno. A onda na ljeto ćemo, kažem, prvo ću sjesti s obitelji, vidjeti šta i kako dalje, ali kažem, moj cilj je i moja želja da se vratim u Hrvatsku. Jel bi ovo svjetsko prvenstvo u Litvi bilo na neki način i kruna tvoje reprezentativne karijere? Pa sigurno. Ili je to možda onaj Euro i četvrto mjesto 2012? Pa ne znam. Znate kak je u sportu, ne možete se nikad zadovoljiti, ne možete dugo uživati u nikakvom uspjehu. Tako da, i sigurno da nam je ovo veliki cilj i da bi bio veliki uspjeh plasirati se na svjetsko prvenstvo, ali sam s druge strane siguran da se ne bi zadovoljili samim plasmanom, da bi opet i tamo išli svaku utakmicu probati pobijediti, pa onda dokle doguramo. Tako da ne mogu još pričati šta bi to bila kruna karijere. Dok se ne osigura definitivno odlazak dalje. Svakako. Dobro, Tihomire, evo. Mi ćemo uslišiti tvoj poziv pa ćemo idući put doći u Kutinu da te snimimo. Ovako, kad treći put budem izabran. Da, kad treći put budeš izabran za najboljeg igrača. Evo, hvala ti puno što si bio naš gost i sretno dalje. Hvala, pozdrav.